Draga braćo i sestre, pripremamo se za proslavu svetog oca Franje. Oca Franje koji je prvi nakon Isusa Krista, koji je na svojim rukama i na svojim nogama nosio njegove biljege, nosio je rane šavala. Sveti Franje imao jednu bitnu stvar po kojoj se od nas razlikovao, a to je bilo mišljenje i razmišljanje o smrti. On smrt naziva svojom sestricom. Smrti se raduje, smrti se veseli. Čeka je kada će ona doći, jer zna da u trenutku kada dođe smrt, da u tom trenutku će se susresti sa Gospodinom. Da će u tom trenutku sve ono što je cijeli život radio, sve ono što se cijelog života odricao, što je ulagao i upravljao sa svojom braćom, da će u tom trenutku vidjeti sav sjaj, svu radost, i da će se vidjeti sa svojim Gospodinom oči u oči. Kako se mi osjećamo kad nam netko spomene smrt? Prva misao je strah. Veliki strah, ogromni strah i strah od nepoznatoga. Je li se Sveti Franjo bojao? Je. Sveti Franjo prije obraćenja i Sveti Franjo nakon obraćenja. U trenutku kad se približio svom Bogu nisu prestali njegovi strahovi. Njegovi strahovi nastavljaju dalje. Prije nego li se obratio, jedan od strahova je bio hoće li biti dobar trgovac i hoće li ispuniti sve prohtjeve, sve želje svoga oca. Nasljedovao je očev način života, nastojao je biti dobar trgovac, nastojao je usrećiti svoga oca. Slijedio je ćaćine ideale. I ti ćaćini ideali ga nisu daleko doveli. I dalje je osjećao prazninu, i dalje je osjećao da mora tražiti dalje, da mora pitati još, da mora drugog gospodara tražiti. Tada još uvijek nije znao koga. Onaj drugi strah koji mu je donio obraćenje, onaj drugi strah koji mu je donio oslobođenje, bio je strah od gubavca. Gubavac, onaj koji smrdi, kojeg svi odbacuju od sebe, koji ima bolest koja se ne da izliječiti, nekog koga ne želimo susresti na svome putu. Franjo se bori, odbacuje ih i zaobilazi ih. Ali u ključnom trenutku njihovog života, u ključnom trenutku njegovog života, u ključnom trenutku života svetoga Franje, znao ga je prepoznati. Znao je prepoznati gubavca u svom životu. Kaže životopis da je jahao na konju, ispred njega se našao gubavac. I više puta se Sveti Franjo prije našao na tom istom mjestu. Nije bilo gubavca. Susretao je gubavce na drugim mjestima, ali nisu utjecali na njegov život. U tom trenutku je imao hrabrosti, zastao, suočio se s tim gubavcem, suočio se sa svojim najvećim strahom u životu. Imamo svi neke strahove. Susreo se s najvećim strahom u životu, suočio se, sišao s konja, kleknuo pokraj gubavca, poljubio ga. Kaže da se u tom trenutku gubavac pretvorio u Isusa Krista. Iščeznuo. Prepoznao je Isusa Krista u svom bližnjem. Prepoznao je Isusa Krista u onom najodvratnijem što je u životu imao. Susreo Gospodina, obratio se, krenio njegovim putem, odlično, sad više nema strahova. Međutim, malo drugačije je to izgledalo kod Svetog Franje. Boji se i dalje. I dalje se strahovi pojavljuju. Zašto? Ako je Gospodin uz njega. Strah ga je bio da oni koji su uz njega, da ne odlutaju od Boga. Jedan od strahova je bio taj da će njegovi fratri graditi samostane. Evo izgleda da mu se obistinio strah. Gradimo samostane. Živimo u njima. Odnosno, da će se ogriješiti o svetu siromaštinu. Pitanje koje se nameće je li Sveti Franjo bio skrupulozan? Je li bio previše sitničav? Moramo imati krov nad glavom. Franji je bilo jasno da ono što može razoriti redovništvo i kroz koga redovništvo može izgubiti svoj smisao i svoju autentičnost, jest novac. Novac je dobar sluga, ali loš gospodar. Naša franjevačka bratstva, bilo da su prvog reda, drugog reda, trećeg reda, koje god reda bile,
kroz posjedovanje se nikad nisu više povezali, bolje upoznali ili imali više razumijevanja jedni za druge. U trenutku kad se bilo Franjevci redovnici, bilo framaši, bilo franjevački svjetovni red, bilo unutar članova obitelji, krenemo prepirati oko materijalnoga, trebamo se zapitati gdje je naš Bog. Nije svetog stranje bilo strah da braća nešto posjeduju ili žive u samostanu, bilo ga je strah da ne izgube svoj vlastiti odnos s Bogom. To mu je bio najveći strah. Da njegova braća zbog onog što posjeduju, da njegova braća zbog onog što imaju, da njegova braća i zbog nauke, znao njegov razgovor sa svetim Antonom, da ne izgube svoj odnos s Bogom, da ne izgube blizinu sa tom ljubavi. A drugi njegov strah nakon obraćenja bio je da ljubav nije ljubljena. Kaže, šetao je po polju, radio križeve od pruća i plačući govorio, ljubav nije ljubljena. U povijesti čovječanstva samo je jedan dar bio savršen. To je dar u kojem otac daruje svoga sina jedinorođenca. A otac Abraham je krenuo prinijeti svog jedinca kao žrtvu paljenicu, ali anđeo ga je zaustavio. Otac je prinio svoga sina kao žrtvu, ali ne paljenicu, nego žrtvu raspetu na križu. Istu onu koja nas večeras ovdje okuplja. Raspetu za sve nas i otkupljenje naših grijeha. To je ljubav za koju ćemo reći da ju je nasljedovati nemoguće. Možda je nemoguće, ali je ljubav koja svijetli u najmračnijoj noći, ali je ljubav koja pokazuje put. Pitanje je želimo li ga vidjeti. Možemo li mi ljubiti savršeno kako je Bog ljubio nas? Možemo, tako da unutar naših staleža vršimo prihvaćene dužnosti, držimo se dogovora, ne dopuštamo da zbog naše lijenosti ili našeg komoda pati netko drugi, da netko drugi mora odrađivati umjesto nas. Možemo ljubiti savršeno ako smo barem svjesni onog što obećavamo i nastojimo to živjeti. Ako smo svjesni onog što smo obećali dan kad smo stupili u brak, ako smo svjesni onog što smo obećali kad smo polagali doživotne zavjete, ako smo svjesni što smo obećali kad smo davali svoje obećanja, onda možemo ići naprijed i onda možemo ljubiti savršeno. Amen.